festivala, počeo je od onog prvog finala Herceg Bosne 1994. godine. Ulog Zrinskoma, titula Šimovom, izlazak u Europu, iako stvari izgledaju puno bolje nakon one pobjede Željezničara nad Krupom u finalu, tako da će vjerojatno četvrti, to znate, u Evropsku ligu, ali vjerujem da i trener Savić niti bilo koji drugi u klubu da razmišlja o toj četvrtoj poziciji, da gledati prije svega trešu poziciju, a utakmica protiv Zrinskog dovoljno je veliki izazov da se odigra na najvišoj mogućoj razini. Pa evo, kao što ste rekli vi u uvodu, čekira nas hercegovački derbi, čekira nas po meni jedna interesantna utakmica. Želja mi je da bude kvalitetna prije svega i da svi gledalci mogu uživati u sutrašnjoj utakmici. Što se tiče same momčadi kadra u odnosu na proteklu utakmicu, vraća nas se Luka Begonja i nakon dugo vremena Luka Menalo, što nas posebno raduje. Nekakvih problema ima Josip Ćorić, tako da još ne znamo da li će biti na dispoziciji. Stanje unutar momčadi sigurno je bolje nakon ove domaće pobjede nad Krupom. Dobro smo i kvalitetno radili. Smatram da nekakvih pretjeranih nepoznanica nema između Širokog i Zrinskog, kad su u pitanju nekakve strategije, planove s jedne i druge strane, dobro se poznajemo. Naš pristup, kao i obično, će biti napadački. Pokušati unijeti za razliku od proteklih utakmica u gostima više agresivnosti, više odvažnosti i doći dole s vjerom da možemo napraviti pozitivan rezultat koji nam je neophodan za borbu, naravno za ovu poziciju za koju se borimo, to je treći mjesto. Gledajte, mi se uvijek pripremamo da idemo na pobjedu, s obzirom na važnost utakmica, na sve sigurno da ne možemo kazati da i neodlučno bi bilo neuspjeh, pogotovo kad idemo na noge Zrinskome koji je trenutno u najboljoj poziciji svih momčadi, koji isto tako ima svoje planove, vjerujem već sutra riješi neke stvari, mi smo tu da gledamo sebe, svoju poziciju, imamo kvalitet i učinit ćemo gotovo sve što je naša mogućnost, da idemo što bolje i kvalitetnije da se vratimo i u Široki i sa bodovima. Pa gledajte, kad je pitanje Luka, Milja, nismo htjeli ni žuriti ni požurivati ga, s obzirom na povredu koju je imao. Međutim, on ovaj tjedan stvarno izgleda dobro i ova dva posljednja treninga gledajući ga, stvarno i radosno sam ga vidjeti u momčadi i sretan sam kad vidim kako izgleda, tako da evo, same prisili da gozme na zbiljnije u opciju za sutrašnju utakmicu. Naravno, ako i bude, krenut će s klupe. Što se tiče ove posljednje utakmice, pa napokon je realizacija štimala, ja bih rekao. Igrom mogu biti zadovoljan. Bez obzira što je Krupa jednim dijelom mislima bila okrenuta Kupu. I ako to na samom početku utakmice nije tako izgledalo, nakon što smo otišli na 2-0, nakon toga je kolega Stavić radio neke izmjene i potpuno se okrenuo Kupu. Smatra da smo prve do zadnje minute dominirali. Teško očekivati takvu dominaciju protiv boljih protivnika, međutim onaj stav i onu uvjerenost koja je nama neophodna da bi mi izgledali na taj način, trebamo zadržati i pokušati je prenijeti na sutrašnju utakmicu. Naravno da kad igrate sa Zrinskim, kad igrate u gostima, da i onaj drugi segment koji je jako važan, to je taj kad nemate loptu, da morate biti odgovorni, da morate biti kompaktni. I prije svega agresivni, imali smo dosta problema upravo u tom sredini terena. I to je onaj detalj koji je dolazio izražaja i u prethodnoj utakmici ovdje sa Zrinskim. Mislim da možemo izvući pouke iz te utakmice i da sam u tom dijelu se popraviti jako. Imamo kvalitet i u sredini terena jednostavno. Budemo na tom nivou na kojem mi možemo. Dečki treniraju, ja vjerujem da će utakmica biti jako interesantna.